U dosadašnjem dijelu sezone gripe 2022. 23. Zavod za javno zdravstvo Županije Posavske zabilježio je 51 slučaj akutnih respiratornih infekcija i 27 slučajeva bolesti sličnih gripi, dok težih slučajeva akutnih respiratornih infekcija nije bilo. Ovi brojevi ukazuju na to da to nije neki veliki broj prijavljenih slučajeva. Ono što je karakteristično, ne samo ovdje kod nas, nego i drugdje, da je to takozvano podprijavljivanje, da je taj stvarni broj oboljeli daleko veći. Dakle, ono što je karakteristično je ne samo kod nas ovdje, nego i svugdje, da je jedan pik, takozvani vrh, se pojavio u 52. tjednu prošle godine i očekivat će da će broj slučajeva rasti, kao što to obično biva svakoj sezoni, maksimum broja oboljelih se očekuje sredinom mjeseca veljače. Zavod je za ovu sezonu osigurao 365 doza cjepiva protiv gripe za rizične skupine stanovništva koje su distribuirane domovima zdravlja i u potpunosti iskorištene. Još uvijek nije kasno obaviti cijepljenje ukoliko građani mogu nabaviti komercijalna cjepiva. Važno je istaći da za razvoj imuniteta potrebno 10 do 15 dana, što znači ukoliko neko se cijepi danas, bitno je da ne dođe u kontakt sa oboljelim osobom u narednih 10 do 15 dana kako bi razvio imunitet. Prije svega, cjepivo je jedina učinkovita mjera koja sprečava oboljevanje od gripe, a druga mjere koje se mogu donekle smanjiti broj oboljeli, prije svega treba izbjegavati masovna okupljanja, treba se distancirati od drugih ljudi, znači izbjegavati bliske kontakte, pravilno se hraniti, održavati svoj imunitet na odgovarajućem nivou i znači provjetravati prostorije, dakle provoditi sve one mjere koje se provode inače kod akutnih respiratornih infekcija. Kada je u pitanju COVID-19, tijekom 6 valova pandemije u Županiji Posavskoj bile su pozitivne 5763 osobe, no stvarni broj oboljelih je 3 do 5 puta veći. Trenutačna epidemiološka situacija je povoljna i nema aktivnih slučajeva, što ne znači da će tako i ostati u idućem razdoblju, kaže epidemiolog u Zavodu za javno zdravstvo Županije Posavske dr. Goran Pavić. Na globalnom planu se događaju neke promjene. Naime, na području Sjeverne Amerike pojavio se jedan mutirani soj omikrona nazvan Kraken, a na području Azije dva mutirana soja, Grifon i Cerberus, i radi se o podvarijantama omikron virusa i koje će u jedno dogledno vrijeme vjerojatno zamijeniti postojeći omikron virus. U tijeku je i cijepljenje djece protiv zaraznih bolesti koja su zbog koronavirusa ili drugih razloga ranije propustila primiti neko od cjepiva iz obveznog programa imunizacije.